Pletene sekte, neverovatne poruke podrške masovnom ubici iz ribnikara, otkriveno o kakvim se osobama radi. Dečaka u ubicu majka ostavila na cedilu. Dečak ubica, Kosta Kecmanović, u nedelju je napunio 14 godina i po zakonu postao krivično odgovoran, ali ne i za zločin koji je počinio dva meseca ranije. Kako se sazna je, Kosti za rođendan ni majka Miljana nije došla u posetu. Maloletni ubica smešten je na kliniku za neuropsihijatriju za decu i omladinu, a tamo su i na njegov rođendan bile jake mere policijskog obezbeđenja. Za čitav dan samo je jedna porodica došla u posetu, ali ne Kosti, već drugom dečaku koji je na lečenju u istoj zgradi. Pored klinike na kojoj je smešten maloletni ubica, nije mogla ni muva da proleti bez znanja prisutnih policajaca, koji su bolničku ustanovu obezbeđivali sa četiri vozila. Inspektori u civilu i uniformisani policajci obezbeđivali su čitav bolnički krug i sve ulaze. Ove mere uvedene su čim je Kosta prebačen na neuropsihijatrijsko veštačenje u ovoj ustanovi. Pored njegove sobe stalno su dvojice inspektora, a zaposleni u bolnici su dobili posebne instrukcije. Posete svim malim bolesnicima se proveravaju. Dežurna sestra sprovodi porodice svih bolesnika do soba. Čak je i staklo na vratima u hodniku u kojoj je soba dečaka ubice zamagljeno da se ne bi vidjelo kretanje po hodniku. Kao što smo je već ranije pričali, njemu nisu dozvoljene šetnje van zgrade. Na društvenim mrežama pojavile su se i monstruozne poruke podrške ubici i čestitke za rođendan, pa nije bilo isključeno da će se neko od fanova dečaka, Monstruma, pojaviti pred bolnicom. Na dan njegovog rođendana, stotine tinejdžera su mu na društvenim mrežama poželale sreću. Neki su mu čak i izjavljivali ljubav. Na TikToku, koji je i jedno od najpopularnijih društvenih mreža među tinejdžerima, otvorene su na desetine profila sa kostinim slikama i snimcima. Da sve bude još bolesnije i jezivije, ovi lažni kostini profili imaju na stotine pratilaca i desetine hiljada lajkova, a tinejdžeri iz Srbije i celog sveta šalju mu poruke podrške, razne emotikone i slično. Poruke su pljuštale pogotovo uoči njegovog rođendana, gde su tinejdžeri odbrojavali dane do nedelje, kada je Kosta napunio 14 godina. Tada su krenule i čestitke poput Srećan rođendan, želim ti lep dan, verovatno ti nije najbolji rođendan, ali bit će boljih. Zatim, tako je sladak, srećno Kosta, podržavam, slavit ćemo zajedno. Uskoro sve poruke okačeni su emotikoni srca i slično, koji opisuju slavlje i naklonost. Psiholog Snežana Repac smatra da ovakve poruke podrške masovnom ubici, koje stižu iz celog sveta, predstavljaju ozbiljno upozorenje. Sa ovakvim porukama podrške ubicama srećemo se u celom svetu, pa možda možemo da predpostavimo da je u pitanju već postojeće organizovana mreža ljudi koji ostavljaju takve komentare. U tom slučaju treba postaviti pitanje da li je moguće da postoji jedna takva morbidna organizacija na mrežama i koje su njene namere i ciljevi. U sve to mogu biti upletene i neke sekte ili teroristi koji ovu strašnu tragediju žele da iskoriste za promovisanje svojih mračnih ciljeva. Ukoliko su u pitanju klinci, možda su pod okriljem nekog vođe kulta, pokreta. Rekla je Snežana Repac i dodala. Mislim da deca ne mogu tako lako da dođu na taj stepen zločinačke devijacije i da ubijanje shvate kao herojstvo. Može to da bude jedna njihova adolescentna parodija ili da se sa bizarnošću ovog zločina poistovećuju određeni tipovi ličnosti koji vole sve što je ekstremno, jer je to imperativ ovog vremena. Dečak Kosta je prekršio kodeks cele civilizacije i društvenih vrednosti i na taj način iskočio kao najnegativniji antiheroj crne hronike. Ako je takav ekstremista nekome zanimljiv, to je onda nešto što moramo da pratimo kao najozbiljnije upozorenje. Profesor kliničke psihologije dr Radomir Čolaković za informer ističe da je među onima koji podržavaju kostu najveći broj mladih osoba, uglavnom adolescenata koji još traže sebe. Oni se identifikuju i imitiraju ono što je zabranjeno. Okreću se od autoriteta. To su osobe koje još nisu svesne svojih postupaka i nisu emocionalno zrele. Nikosta nije svestan svojih postupaka. Ne znači da svi potiču iz rasturenih porodica. Kosta je primjer da to nije slučaj. Postoji ona narodna izreka. Što si bliže svom uzoru, prećeš se razočarati. Tako je i ovde slučaj, a svi tinejdžeri koji preko društvenih mreža podržavaju masovnu gubicu, moraju u savjetovalište, ističe dr. Čolaković. Poznato je i da Kosta skoro nikada ne pita za porodicu, i ne pokazuje nikakvu empatiju ili kajanje prema žrtvama. Međutim, zanima ga šta o njemu piše na društvenim mrežama. Nekoliko puta je tražio od medicinskog osoblja da mu se dostavi računar ili telefon kako bi provjerio na internetu šta se piše o njemu, žaleći se da mu je dosadno. Također, velika većina građana u Srbiji nije ni svesna koliki je broj pojedinaca i grupa koje pokušavaju da privuku u svoje redove decu, mlade vremešne gospođe, starije ljude. Cilj im je da se vaša ličnost, imovina, telo, bukvalno sve što je vaše, svedu na interes nekog manipulativnog gurua, a njih je danas najviše, kaže poznavalac sekti i predsjednik udruženja, Dimitrije Pastuović. Tačan broj sekti danas ne može se reći sa preciznošću, Mnogo ih je, mada je i jedna previše. One svakodnevno niču. Veoma teško ih je prepoznati jer mutiraju kao virus. Međutim, ono što je danas karakteristično za sekte jeste da su velike grupacije ustupile mesto manipulativnim pojedincima koji sebe predstavljaju kao life coacheve, nosioce nekih filozofskih pravaca, neke mudrace, kao ljude koji imaju znanja koja niko nema, a to je gomila prevaranata, šarlatana, ništa više od toga. Ističe Pastuović i dodaje da je bio svedok mnogih sudbina i izlačio one koji upadaju u taj vrtlog iz kojeg nema izlaska, a oni koji uspeju da se izvuku neretko plate duševnim zdravljem, ako ne i sobstvenim životom. Nema članova sekte, samo njihove žrtve kaže Pastuović. Dečak ubica Kostakecmanović nije bio u sekti, ali je bio pod uticajem. Pastuović se prvo dotakao strategija koje su potresle Srbiju. Na ovaj scenario sam upozoravao godinama. Dete od 13 godine je hladnokrvno pucalo u svoje drugove i nastavnicu. Ni visoko obučeni specijalci ne bi mogli brže i efikasnije da urade tako nešto sada imamo najmlađeg masovnog ubicu na svetu. Možda će neko sada hteti da premaši taj užasni rekord. Kuda mi to idemo? To dete, ubica, nije bio član neke sekte, ali je bio pod sektnim uticajem. Bio je pod uticajem raznih priča, raznih nasilnih videoigara, raznih sublimiranih poruka koje ljudima ulaze u mozak. Prvi put sam uplašen da se ovako nešto ne ponovi, kaže Pastuović i dodaje da na zlo ne može ostati ravnodušan. Veoma sam osjetljiv na decu. Veoma me pogodilo to što se desilo u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar. Bio sam i sam đak te škole. Obe moje čerke su je pohađale. Poznajem nastavnicu istorije. Poznavao sam čoveka iz obezbeđenja. Sve kreće iz kuće, Treba mnogo uraditi na obrazovanju, na zakonu, nastavnicima dati veće mogućnosti. Sve se to dešava ovdje, a ne negdje daleko. Pastoveć kaže da je sve teže prepoznati sekte jer menjaju stil i menjaju pristup, pa je potrebno vreme da ih laik prepozna. Čak i meni, koji se da kažem bakćem sa njima dugi niz godina, teško da ih prepoznam na prvu loptu. Bilo da oni za sebe kažu da su guruji, senseji, vođe, namaste, kako god, kroz to nam ubacuju razne ideje, sinkretizuju to sa šintoizmom, paganizmom, pseudohinduizmom, a kriju se pod maskom da su hrišćani. To je čitava jedna nauka, a cijelim je da se umešaju među obične ljude kako bi uništili čovečanstvo. Sada više nema potrebe da ubacuju reklamni materijal u sanduče. Nema potrebe za viškom šetnje. Imamo internet i jednim klikom su u vašoj kući. Mislite da je vaše dete na sigurnom. Tu je pored vas. A ono se ko zna sa kim dopisuje preko društvenih mreža. Internet je danas postao njihovo oružje.